Predsednik DNS-a Nenad Nešić smijenio je danas 4 potpredsednika stranke Đorđa Popovića, Ognjena Tadića, Dragomira Jovičića i Marka Ačića. Prvo je sam Nešić potvrdio da su smijenjeni Popović, Tadić i Jovičić. Gospodina Tadića, Jovičića i Popovića, mogu reći stvar da sam Tadića i Jovičića smijenili iz razloga nepoštovanja stranačke politike, to jeste isti nisu dovodili stranačke odluke. Gospodina Popovića smo smijenili zbog narušavanja ugleda Demokratskog narodnog saveza, zbog prijetnji članu Demokratskog narodnog saveza koji je član gradskog odbora i predsjedništva DNS-a Bijeljina, te sam smatrao da gospodin Popović ne može obavljati više funkciju potpredsjednika Demokratskog narodnog saveza. Nakon toga i Ačić je na Twitteru potvrdio da je razriješen dužnosti. Odlukom predsjednika DNS-a razriješen sam danas sa mjesta potpredsjednika DNS-a. Smjenama je prethodilo to što je Savo Popić, novoizabrani odbornik DNS-a u Bijeljini, prijavio bijeljinskoj policiji da mu je prijetio stranački kolega Đorđe Popović, ministar saobraćaja i veza Republike Srpske. Popović demantuje da nikom nije prijetio, te da Nešić smišljenim konstrukcijama pokušava da ga diskredituje kako bi zadržao većinu u predsjedništvu koje je dovedeno u pitanje. To je epilog višemjesečne samovolje predsjednika DNS-a koji na ovaj način pokušava da se riješi, kako on to kaže, neposlušnih potpredsjednika, kako bi mogao da zadrži svoj status predsjednika DNS-a. Nažalost, DNS je pretrpio, po mom mišljenju i siguran sam mišljenjem svih ovih ljudi i većine članova i simpatizera DNS-a, veliku štetu upravo zbog takvih postupaka koji nisu apsolutno bili usklađeni ni sa jednim aktom. Nešić je danas povukao još jedan potez. Imenovao je narodnog poslanika Slavka Gligorića iz Doboja za potpredsjednika te stranke. U obrazloženju odluke se navodi da je Gligorić svojim zalaganjem, političkim aktivizmom i dosljednim provođenjem programskih smjernica DNS-a doprinio poboljšanju ugleda i reputacije stranke. S druge strane, šef kluba poslanika DNS-a u Narodnoj skupštini Srpske Darko Banjac kaže da je Nešić trebalo da sačeka sjednicu stranačkog predsjedništva. Pa ja smatram da nije to trebalo tako da uradi. Sutra je zakazano predsjedništvo u 15.00. On ima pravo pa što ključu na to, ali mislim da je trebalo sutra na predsjedništvu da kroz razgovor dođemo do određenog rješenja i naravno nije sporno da uradi tako, ali je trebalo sačekati predsjedništvo, to je moje mišljenje. Sjednica predsjedništva DNS-a zakazana je za sutra u 15 časova u Banja Luci.